Goran Štrok dio je zlatne generacije zagrebačkih automobilista. Svoju trkaću karijeru započeo je 60-ih godina u doba kada je autosport bio prestiž bivše države. Sposobnost za biznisom zauvijek ga je udaljila od strasti i prve ljubavi. Svoje mladosti, kako danas kaže, sjeća se s emocijama. Što bi se dogodilo da Goran Štrok nikada nije otišao iz Hrvatske, da nikada se nije bavio ni jednim drugim poslom, da nikada nije napustio auto utrke? Možete li na trenutak zamisliti kako bi se osjećali da je vaš stvarni život nakon utrka bio jedan kratak san i da ste vi recimo danas vlasnik jedne karting staze koji je u mirovini i radi sa djecom? Pa jako interesantno pitanje, moram reći. Ja danas, naravno, lagano je biti general nakon rata, što je dobra poslovica. Poznavajući sebe, ja mislim da se to nikad tako ne bi dogodilo. Ja sam shvatio u pravo vrijeme da će biti teško, kako sam se mlado ženio, sa 22 godine, nepune, imao svoju prvu kćer Vanju. Sam shvatio da neću moći izdržavati familiju od sporta, pa djelomično i posla kojeg volim. Jer ja sam ne samo vozio auto, nego sam pisao i testove i radio intervjue razne. Znači, bio sam kompletno posvećen automobilizmu kao automobilizmu, a kroz njega autosportu, naravno, sam našao samog sebe. I to sam volio. Međutim, sam shvatio da u to vrijeme, kako god smo mi elibirali sport na jedan zaista visoki nivo, na nivou možda jedne od najvećih gledanosti. Bili smo tu negdje skoro sa nogometom, da ne velim da u trenucima smo bili jako blizu. Ja sam shvatio unatoč svih tih napora i uspjeha čitave moje generacije da je nemoguće od tog živjeti. I tad sam odlučio polagano izaći van i preći u nekakav međunarodni posao u tvrtci Velebit se zvala. I kroz ta zastupstva sam sebi zapravo popločio put da otiđem u Englesku gdje sam počeo jedan kompletno novi život. Kako ja volim reći, ja sam imao više života. U životu taj sport je apsolutno obilježio moj život. Mislim, nikakve sumnje nema. I sve što se u mom životu dogodilo do danas, platforma toga je bio autosport. Planirali smo napraviti TV reportažu, no kako je razgovor odmicao, shvatili smo da nam je 5 minuta nedovoljno za prepričavanje jednog života koji je isprepleten raznim rizicima. Onaj prvi bio je vezan za automobilizam. Razgovor u cijelosti pogledajte na Facebook profilu KS Automagazina.